Draga djeco i roditelji, dragi gosti i posjetitelji, dobro vam večer i dobro nam došli. Danas slavimo rođendan dječjeg folklornog ansambla Zvončići koji je osnovan sada već davne 1997. Dakle, večeras ćemo proslaviti 15. godišnjicu postojanja i djelovanja kninskih Zvončića. Ovaj ansambl danas broji preko 40 članova, odnosno djece od 5 do 14 godina. Sve ove godine nastupali su diljem Hrvatske na brojnim smotrama folklora. Osim u našem gradu, gostovali su više puta u Šibeniku, na poznatom Međunarodnom festivalu djeteta, te na županijskim smotrama folklora. Zatim u Benkovcu, Gospiću, Čazmi, na Braču, Solinu, Muću, Kaštelima, Splitu, na smotri susreta djece i mladeži Splitsko-dalmatinske županije. Potom u Županji, na popularnom Šokačkom sjelu, Vinkovcima, mislim da nema onog ko nije čuo za Vinkovačke jeseni. Tu su i Vukovar, Vrbovec, Umag, Vrlika, Tisno, Biograd i tako dalje. Za njima su zbilja brojni nastupi u mnogim hrvatskim mjestima i gradovima. Kninski čuvari dječjih tradicionalnih običaja bili su 3 puta do sada sudionici međunarodne smotre folklora i u susjednoj nam Bosni i Hercegovini. Njihovo znanje i umjeće nekoliko puta televizijske kamere prenijele su i na male ekrane. Nabrajati i hvaliti ih možemo zaista do sutra. Predlažem da ipak uživamo u dječjim nastupima i njihovoj razigranosti i mislim da će za njih to biti najljepša i najvrednija nagrada. Prije samog početka ovog svečanog slavljeničkog koncerta nadam se da ćemo toplo i srdačno pozdraviti voditeljicu naših Zvončića. Ona je zaslužna za osnivanje ansambla, već punih 15 godina u rezultate njegovog rada ulaže svoj veliki, nesebičan trud, zbog kojeg je svojevremeno nagrađena i nagradom grada Knina. Jednim glasnim pljeskom molim vas pozdravimo gospođu Jagodu Šivinović. Pretpostavljam da uzbuđenje raste i da naši Zvončići nestrpljivo iščekuju svoj prvi nastup, je li tako? Nije. Stoga ću ja mikrofon prepustiti mlađima. Kroz program će vas voditi bivša članica Zvončića koja je u međuvremenu odrasla. Danas je gospođa Barbara Alilović. Vrijeme je za prvu točku dalmatinske pjesme i dječji folklorni ansambl Zvončići. Come on!
večer, dragi prijatelji Zvončića, dobrodošli još jednom, evo, i u moje ime. Ja sam, kako je Lidija me već najavila, Barbara Lilović, folkloraško sam dijete odgojena u Zvončićima, ne samo kroz ples i pjesmu, već i kroz lijepo ponašanje, timski rad i bezuvjetno prijateljstvo. Večera sam ovdje ne samo da vas vodim kroz ovaj program, već da i podijelim s vama, ali i sa ovim za mene novim Zvončićima, neke od brojnih uspomena koje su mi Zvončići utisnuli u pamćenje. Zvončići njeguju tradiciju Hrvatske narodne nošnje, pjesama i plesova, a u svoju su škrinjicu do sada pospremili brojne koreografije i napjeve ne samo kninskoga nam kraja, nego i iz cijele lijepe nam naše. Započet ćemo ovu kulturno-zabavnu večer s kopnenim dijelom Hrvatske, Posavinom. Iz tih krajeva Zvonci nam donose autentičan ples i pjesmu od samog osnutka ansambla, a do današnjeg dana te su se koreografije nadopunjavale i usavršavale. Starija djeca su nekada voljela oponašati svoje starije, dok su se najmlađi uglavnom igrali i hvatali korak. Eto, najmlađe ovu večer i živom glazbom prati i gospodična Petra Jurić-Ivro. Molim vas jedan pljesak za nju. Ne znam, netnica je sakrila se ovdje pokraj mene. Petra, izađi, da te svi vide. Ona je tamo za svojim strojem koji se zove synthesizer. Hvala ti, Petra. Eto, pozdravljam vas još jednom, dobro nam došli i uživajte večeras. Thank you.
Tako je to bilo nekoć među velikima i malima. Kao što je gospođa Lidija već i rekla, proputovali smo doista mi zvončići cijelu lijepu našu uzduž i popriko, a mora se priznati, većina nas je neke krajeve prvi put i vidjela upravo sa zvoncima. Pogledajmo sada kako najmlađi članovi predano njeguju tradiciju Podravine. Također, uz glazbenu potporu već spomenute Petra Jurić-Čivro, koja spava. Ne spava, dobro je, malo se zadubila u svoje note. Dakle, također će ih ona podupirati sa svojom glazbom. A eto, ne mogu da se i sama ne sjetim na samo ovaj spomen putovanja, jedne izvanredne izvedbe, da tako samu sebe, odnosno cijelu svoju generaciju pohvalim, koju smo izveli na jednom putovanju kada smo izvodili upravo Podravinu, a neke smo tada oduševili, neki smo čak i zaprepastili. Naime, tada moja 5-godišnja sestrica od teških 20 kila je hodala nama po rukama u natraške. Dok je ona to radila, u publici je vladao muk, a onda kada bi se dočekala na noge, onako kao zastavica, samo štrkljica sa kosom, onda bi se prolomio gromoglasni pljesak. Eto, zvončići to i dan danas rade, doista zaprepaštaju i začuđuju ljude diljem lijepe naše. Nadam se da će to vama pokazati i sada kada dođu, jer slijedi nam upravo Mala Podravina i Velika Podravina. Strada ide koji bično
Evo, o tome sam vam ja pričala. To je onaj zaprepašćujući dio i ova isto, mislim, curica nema više od 20 kila. Zato tako lebdi po njihovim rukama, svaka čast još jednom, to samo Zvončići znaju iz generacije u generaciju. A dozvolite samo da kažem, one curice na početku, vidi se da su malo bile nervozne, fale im 3 prijateljice, večeras bolesne su, zato su bile malo ti, ali svejedno su prekrasne. A za par godina će biti ovako veliki zvonci i rasturati na ovim daskama na kojima stojimo. Eto, mislim da isto tako nitko od nas ne može zamisliti rođendansku proslavu bez dragih gostiju, dragih prijatelja. Pa tako, eto, i zvončići su stekli brojne prijatelje na svojim putovanjima, na svojim gostovanjima, ali ne samo u publici, to znamo da ih tamo imaju, već i na ovim daskama koje život znače. Naši prvi gosti večeras su veliki putnici, a izdvojimo od njihovih brojnih nastupa kako su ove godine nastupili na županijskoj smotri Šibeniće Ti si Stina, na koju su upravo i dobili zeleno svjetlo za predstavljanje županije na Vinkovačkim jesenima koje su se održale u rujnu. To su naši dragi prijatelji Kulturno-umjetničko društvo Dinara iz Kijeva koji nam donose Kijevsko kolo. Ali nisu sami, dolaze nam i još jedni prijatelji, zahvaljujući njima, našim prijateljima iz Kulturno-umjetničke udruge Zvona Zagore, vidjet ćemo i 2 autentična koraka iz Mirlović Zagore. I to evo odmah nakon Kijevljana.
ostaviti prostora i našim dragim gostima. Ovo su bila Zvona Zagore zadnji, a njih ćemo vidjeti opet i kasnije. Eto, iako smo u Kninu kao kulturno-umjetničko društvo već u samom početku bili izvrsno prihvaćeni, nema veće pohvale od one kada dođete u neki strani kraj, u neki udaljeni kraj i predstavite im njihove plesove, njihovih starih i onda pokupite ogromne pohvale. Pa čak i iznjedrite suze od tamošnjih baka, prisjetivši ih na svoje djetinjstvo. Plesući tako jednom plesove iz Podravine, tada mojoj kolegici u folkloru, Mariji Kajić, jednoj od dugogodišnjih članica ansambla, dogodila se jedna mala nezgoda. Naime, za vrijeme plesanja Podravskog kola, ziharica sa pojasa joj se otkopčala i upala joj je direkt u papučicu. I naravno, kamo sreće, zabola se u petu. I mi smo bili tek na početku plesa, ona je cijeli ples odplesala do kraja sa krčom u licu, ali uspravnog držanja. I kad smo sve to završili, sišli sa pozornice, pitali smo je, pa zašto nisi jednostavno izašla iz kola? A ona je rekla, tako smo svi mi tada razmišljali, ali ta Jagoda je rekla da kad se nešto loše dogodi, samo nastavi plesat. Nema kraja dok ples nije gotov. I stvarno je tako i bilo. A eto, poslije nastupa je naravno uslijedilo par suza i šepanje, ali sada je ostalo samo jedna lijepa uspomena. Nešto stariji plesači večeras nam odmaraju, ostavljajući tako više mjesta za naše drage goste, ali zato će nas maleni svojim igrama odvesti u sjever naše zemlje, lijepo nam Međimurje. Primijetili ste već da putovanje kroz Hrvatsku obilježava i ovu nam večer, pa tako ćemo nakon Međimurja svratiti i u Istru, prekrasnu našu Istru. Dašak mora i primorske tradicije zvonci će nam donijeti kroz blok istarskih pjesama, a sada prvo slijedi malo Međimurje.
naši gosti iz Mirlović Zagore djeluju od 2001. godine. Nastupili su na brojnim smotrama diljem Lijepe naše, kako lokalnim, međužupanijskim, ali isto tako i državnim. Evo, izdvojit ćemo samo Đakovačke vezove, Vinkovačke jeseni, ako vam to išta znači. To dovoljno govori o njihovoj renomiranosti i zvučnosti njihova imena na svakoj smotri. Eto, ovi naši gosti ne samo da njeguju lokalne tradicijske običaje, već dižu svoj glas i kada se radi o pitanjima suvremenog društva Dalmatinske Zagore, te aktivno sudjeluju u akcijama ekološke i društvene zaštite. Još jednom ćemo im prepustiti pozornicu ovaj put kako bi nam pokazali kako se to vješto spajaju.
još jednom. Dolazak u slobodni Knin značio je novi početak. Tako je Knin privukao mnoge obitelji željne bolje budućnosti za njih, ali i za sve nadolazeće naraštaje. To isto djeci želi i voditeljica teta Jagoda, koju generacije i generacije tako zovu i dan danas sad već odrasli ljudi sa svojim obiteljima i svojom djecom. A zvonci nam sada predstavljaju istok naše zemlje, zlatnu nam Slavoniju s igrama malenih i koreografijom velikih.
početku večeri rekla sam kako se kroz ovaj ansambl ne uči samo ples i pjesma, već i lijepo ponašanje, timski rad i bezuvjetno prijateljstvo. Imali smo mi svoje rođendane koji nisu zaobišli niti jedan datum. Također i maskenbale, a padale su u Zvončićima i prvi sentiši, prve ljubavi, neprežaljene simpatije, bilo je to svega. Imali smo svakog utorka i četvrtka poslije naših probi pola ure kulture, u kojima smo imali prave male programe sa pjesmom, plesom i glumom. Da, izmišljali smo svoje predstave, pa makar u 5 minuta, ali smo ih nekoliko uz pomoć naše drage tete Jagode uspjeli postaviti na scenu i predstaviti Kninjanima. Svestrani smo mi Zvončići, eto, svestrana su sva djeca u kulturno-umjetničkom društvu, dozvolite da to tako kažem, pa tako, eto, dolazimo i do naših sljedećih gošći. To su dvije djevojčice koje su bile i članice zbora Klinci iz Kraljevskog grada, ali nisu nam došle večeras ovdje pjevati, već upravo pokazati tu svoju svestranost i malo su nam došle zaglumiti. To mora da je ljubav, ime je skeča koji ćemo vidjeti, a napisala ga je voditeljica dramske sekcije Hrvatskog kulturnog društva Napredak, Katarina Keser, a glume nam Sara Perić i Anđela Bobanović. Hej, što radiš? Bog, dosađujem se. Ma ničega. Ničeg na ovom Facebooku. Sve mi postaje predosadno. Vjeruj mi. Ja ne znam što ću od sebe. Ma da, upravo si. Dosadno. Manje na Maxterevu ništa. Na Facebooku uvijek iste face silne objave. Idi sve mi je dosadno. Da, ko bi rekao da će nam sve to dosaditi? Su roditelji napravili Facebook, mislila sam da mi nikad neće dosaditi. A kad su prijavili Maxtove, nitko sretniji od mene. Ja opet, vidi sad. Ma ništa mi se ne da. Da mi je nešto što mi nikad neće dosaditi. Šta misliš? Ima li tako što? Nemam pojma, ja mislim da ne. Pogledaj ih kako se obučeni. Svašta. Ma ne bi ona obukla, pa nema šanse. Te što će mi ta prastara odjeća? A to je dječji folklor, pa mislim da se zovu Zvončić. Moj roditelj je njihov član. Ja jesu obukli kuće onako jadno. Pogledaj im odjeće. Kao da su pobjegli iz kakvog starog filma ili fotografije. Svašta. Ne bi Ana obukla. Nema šanse. Ma pogledaj im odjeće. A bit će da imaju neki nastup. Oni se pojavljaju na svim važnim događajima u našem gradu. Ništa ne prelazi bez. Roditelj priča kako im je super. Će plesat, pjevati. Ne samo plesove naše grade. Go cijele Hrvatske. Ne samo to. Uče stare igre, zabavljaju se. Najljepše od svega, barem meni. Da putuju diljem Hrvatske. Čula sam da su bili i u Bosni. Svejedno, pogledaj ih kako su obučeni. Oprosti, to meni je sve to smiješno i staromodno. A tko bi to oblačio? Pa meni nije isto tako smiješno. Oblačio se tako jer se oblačimo naš star. Kad vidim one malene djevojčice, naravno nož s pletencom. Tako sam shvatila. Čini mi se da je baš zanimljivo to što radi. Čula sam da se djeca upravo bolje znamo zabavljati nego mi danas. Molim, a kako su se zabavljali? Možda čuvaju čelce i kravu. Nisu ništa imali. Nemoj da ti tko čuje da pričaš gluposti.
Ma nemaš ti pojma koliko su te stare igre zanimljive. Pa ne samo igre i pjesme, pa čak i ples. A otkud ti znaš? Što si pobjegla iz prošlosti, putuješ kroz vrijeme. Samo se ti rugaj, znam jer mi rodi da pričam. Ma daj ne pada mi na pamet slušati te gluposti. A ti misliš da su to gluposti, ali imaš tako kao ti nažalost. Ali oni klinci zvončićima, oni rade pravu stvar. Pogledaj samo njihove profile na Facebooku, koliko ima slika, nastupa, druženja. Pogledaj prijatelj, ima ih iz cijele Hrvatske, Bosne i Hercegovine, koji su se upoznali po nastupima. A ne kao mi, ajde molim te reci na broj čim se mi možemo pohvaliti. Nekim glupim igricama i stranicama kojima te uči biti što gluplji i tu, da boraviti sve vrijedne stvari u životu. Najgora stvar je ne baviti se. I znaš što, baš mi je drago da su sada mi. Jer meni sunula izorena i da ja ću opisati dječji pogled. I to, a ti kako hoćeš, vidiš koliko ste mi dosadili. Upisat ćeš se. Pa, trebam nešto će mi ispuniti dan. Ma daj radi neki sport. Da budeš faca. Da budeš faca moraš biti talent. I to dobro, nemam ja ništa pred sport. Pa ništa, nego ništa. Ja ću raditi folk. Ne bude išao ples, mogu pjevati. Ako mi to, mogu se zabaviti igre, stare igre. Jedva čekam. Razumiješ što ću hoćeš? Imaš puno mogućnosti. Ma ti si kako kokica. Pa što kad odrasteš i sve to zavoliš, što onda? Do 14 godina si tu i gdje ćeš. Pa ima i za te rješenje. I to blizu. Tamo se spustiš kat niže i evo te u Hrvatskom kulturnom društvu naprijed. Ti možeš playlist i pjevati. Tako se zabavljati cijeli život. Ne znam baš. Sve mi je to se čudno. Zato ja znam. Odi se družiti i zabavljati. Gdje ćeš? Pisati se u Kut kraj Zvonimir. Postati član dječjeg folklornog ansambla Zvončići. Je li ona prošao Goran? Da, prošao je bolje. Što mi nisi rekla da je Goran član Zvončića? Ustani, idemo. Kuda sad? Čunje kud. Pa upisati se u Kut kralj Zvonimir i postati član Zvončića. Ti ćeš se upisati, nećete biti bar malo. Ma što je ti sram? Ako Goran je sram, neće biti ni mene. Nešto bi se vidja nekako, šta ti zašto to bar neka mala ljubav? Da. To mora da je ljubav. Idemo za Goranom. Idemo! Da, sve je to smiješno, ali ima tu i istine. Mislim da se većina upravo ovako upisala. Ovo je bio autobiografski bilo, ja mislim, u ime svih Zvončića. Kroz godine rada na dječjim tradicijskim običajima Lijepe naše, samo po sebi se nametnulo jedno pitanje kako to da nismo imali priliku vidjeti kninske dječje običaje, to godinama. Oni su bili skoro zaboravljeni, pospremljeni u sjećanja još nekolicine starijih žitelja našega grada, a voditeljica Zvončića je istraživala i zapisivala dječje tradicijske običaje Knina i kninskoga kraja, te ih postavila na scenu. Od neprocjenjive je vrijednosti bila i suradnja s gospodinom Brankom Šegovićem, koji je Zvončićima darovao korake dječjeg kninskog kola. Gospođa Marija Jelić, kad god se sjeti nekog novog koraka, neke nove pjesmice, zaboravljene melodije ili nekog detalja, ona ga zapiše i odmah javi gospođi Jagodi. Također jedno veliko hvala ide također i gospođi Radmili Pezer, koja je s voditeljicom radila na rekonstrukciji tradicionalne dječje kninske nošnje, a naravno hvala i Zvončićima što su na posljedku i oživili ove dječje običaje kninskog kraja koje nitko drugi ne prikazuje, znači trenutačno samo oni ih prikazuju i samo zahvaljujući njima, eto, mi možemo vidjeti što se to događalo nekada davno. Upravo te kninske običaje sada ćemo također imati priliku vidjeti, a bitno je ispomenuti kako su ih pokazali i na državnoj smotri dječjim Vinkovačkim jesenima 2008. gdje nisu predstavljali samo grad Knin, već i županiju, jedini od 72 kulturno-umjetnička društva koja su za tu čast konkurirala. Eto, također i jedini su bili ugošćeni upravo u Vukovaru na njihov zahtjev gradu prijatelju Knina.
berci na kamenci, tu gde sjede tri mladića, amban i zadnji ban. U enci berci na kamenci, šta radite? Sjede tri mladića, amban i zadnji ban. U enci berci, šta vi radite? Igramo se na ispadanje. Ajde, čao ovdje. Ovo je dobro misto, ćemo se igrati. Može! Imam pikšu i pal, mogu li ja prvi? Aj kad smo malo. Uvijek ti! Loša. Šta radite? Igramo se. Čega? Pikša i pal. Možeš mi s vama. Ne mogu. Ma vrati nam pikču! Ne! Ma vrati! Ne! Ma vidi mala što se pravi do jučer išla krav! Vidi mamka da ostaje na obrisala glasa, sad nam ne dam! Ajmo od njih smetaju! Ajde odavdje! Jedan viče lululu, ima ženu ludu, skuvala je po
da zvončići više nemaju ništa, onda oni izvade onaj najjači as, a to su ovi naši običaji. Molim vas, mislim da su zaslužili još jedan pljesak. Jer meni su se noge tresle na pozornici. Bravo zvončići, bravo, bravo. Evo i meni je bila doista iznimna čast i veliko zadovoljstvo biti ovdje večera s vama, voditi vas kroz ovaj jubilarni program. Gospođa Lidija je otvorila ovu večer, pa mislim da će meni biti iznimno zadovoljstvo predati joj mikrofon da ga i zatvori. Sigurna sam da će ona sad mene ponovno nazvati gospođom i vratiti me u stvarnost, jer se osjećam kao zvončić cijelu večer. Ona će me sad uvjeriti da to ipak nisam. Hvala lijepa, zvončice Barbara. Samo zatvaranje ovog svečanog događaja odgodit ćemo za još koji trenutak. U ime organizatora željela bih zahvaliti vama, draga publiko, svim gostima, sudionicima današnjeg slavlja, a posebno onima koji su u ovim kriznim vremenima otvorenog srca potpomogli ovaj događaj, a među njima su grad Knin, Osnovna škola doktora Franje Tuđmana, Osnovna škola domovinske zahvalnosti, Pučko otvoreno učilište, Šibensko-kninska županija, ured župana, Turistička zajednica grada Knina, Turistička zajednica Šibensko-kninske županije, Županijska uprava za ceste i Lučka uprava naše županije, tu su Dom za starije i nemoćne osobe Knin, Dom zdravlja, upravitelj Knin, Lovačka udruga, Frizerski salon Marun, Trgovački obrt M, javni bilježnik Josip Čujec, Braniteljska udruga Tvrđava Knin, Pogrebno poduzeće Zorić, Pekarsko-ugostiteljska zadruga Frankopan i Pekarski obrt Neno iz Knina. Nadam se da nisam nikoga zaboravila, ako jesam, prostit ćete mi. Posebne zahvale u ime organizatora upućujem i našoj gradonačelnici, gospođi Josipi Rimac, mislim da sam ju vidjela negdje u publici. Molim vas, pozdravite jednim pljeskom gospođu Rimac. A nikako ne smijem zaboraviti jedno veliko hvala uputiti i gospodinu Juri Zečeviću. Pred sam kraj voditeljici ansambla, gospođi Jagodi Štivinović, u ime Kulturno-umjetničkog društva Kralj Zvonimir, prigodni dar povodom 15. obljetnice rada dodijelit će gospođica Martina Ravlić, nekada davno najmlađa članica Zvončića, vjerovali ili ne, tada je bilo samo 3,5 godine. Evo, vjerujem da se gospođa Štivinović, iako je uzbuđenje na vrhuncu, obratit će vam se ipak nekoliko prigodnih riječi. A što reći sad? Nakon svega, nakon ovog programa, ja sam jako zadovoljna. Meni je bilo lijepo. Ja još uvijek imam tremu, za svu djecu sam uzela tremu. Kao prvo, zahvalila bi se roditeljima na velikoj potpori. Zahvalila bi se svima vama ovdje koji ste danas na pljeskom dali djeci postreka da još bolje, još snažnije, još ljepše otplešu i otpjevaju. Naročito ovi maleni koji prvi put su danas na velikoj sceni. Zatim zahvalila bi se, svima se mogla po redu zahvaljivati od grada pa nadalje. A posebna zahvala mojim radnim kolegicama iz vrtića koji su mi stvarno doista jako puno pomogle, ne samo u podršci, već smo ukrasile ovu lijepu pozornicu sa tradicionalnim ukrasima koje je izradila naša gospođa tu, što je nam cijelo vrijeme gospođa Inka, koja je tu za stanom cijelo vrijeme tka. Mislim da se Knin zaista ima čime ponositi, da su svi, oni najmanji i oni malo veći zvončići, ugrijali vaša srca. Ako ste mislili da je današnjem darivanju kraj, varate se. U znak potpore i priznanja njenom radu i ljubavi prema tradiciji i folkloru, gospođu Jagodu cvijećom će darovati i njene radne kolegice, koje je upravo sama malo prije spomenula. U ime svih njih to će učiniti gospođa Ljubica Milos. Hvala svima.
Rođendansko slavlje naših zvončića nastavit će se i nakon ovog koncerta. Želimo im dobru zabavu. Još jednom od srca im čestitamo 15. rođendan. Želimo im svima skupa još puno nastupa i puno godina uspješnog djelovanja. Do nekog drugog puta, srdečan pozdrav svima i doviđenja. Сейчас я пропустил. Если я как-то у тебя получилось.